Dolazimo na mjesto krvavog okršaja. Ovuda su ovce bile. Evo ovuda. A? Gdje su juče odmirili snage. A od ozgo je Medo izbio iz ovoga kamena. Sa Blaža Grkovića to je bio običan dan. Spremio se i krenuo za ovcama i kozama. Kiša je padala, mali Jarić, njih devet je ostalo kraj šume. Ja sam krenuo da ih istjeram, pošto su bili pod tako pod tim grmenom. Ja sam krenuo da ih kišobranu izgura. U tom momentu, taj medijed je trčao. Sam ispustio kišobran i stao da vidim šta će dalje biti. U trku je išla, prilazila je otuda ovdje, već kad je bila na nekog par koraka od mene, iskrenula je glavu u koso i proletla je i tu me ujela. Tada sam je dokračio i tada je ostala da miruje. Brata od žene, nazvao sam ga i rekao mu da sam ranjen, da me medio napao, da zove hitnu. Samo sam uspio reći Šuri da ću sići blizu te kuće, dole njihove, ali da ću ići tijem pravcem. Da ako negdje panem uspio da idu tijem stazom, da će me naći. 43 traga od mečkinih zuba, na desnoj ruci ispod podlaktice, sve zguljeno do kosti. Još uvijek su uspomene na borbu životinje i čovjeka. Da li će biti posljedica, još uvijek se ne zna. Blažo vjeruje u zarastanje rana. Već vidim kako je za par, evo, za 7 dana, 10, koliko je se već tu. To se sve i dešavalo, da ja već mogu hodati, da mogu doći kući. Blažova punica prilikom posjete u bolnici poklonila mu je plišanog Medu. Supruga Mirjana ne može da vjeruje da je Blažo opet preživio susret sa smrću. I prvu muku je doživio kad je naletio na tenkovsku minu. Ali hvala Bogu, u svemu tome odigralo se dobro. Da je sa minimalnim posljedicama prošao. Koliko se puta prevrnuo sa kamionom, ne zna se broj. Jedne prilike je u garaži preživio eksploziju kamionskog akumulatora. I ja u tome nastajem da kukam, nema, mislila sam da nije živ. Letim u kuću, jetrova za mnom ide, vidi da ću da padnem u nesvijest, posipaju me vodom, tako, drugi su otišli dole, zovu me, govore, živ je, jest da je malo povrijeđen, ali bit će dobro. E tako dolazim onda posla sebi, bilo je tih teških trenutaka, ali evo opet ovo sa medvjedom čini mi se najteže. Blažena kaže da bi volio ponovo sresti se sa medvjedom. Šta bi bilo prilikom tog susreta, ne zna. Susret sa mečkom je preživio, iako nije ni znao prilikom borbe kojeg je roda. Pa to sam rekao i znao i rekao sam prvo što je izjavio, dok nisam još ni znao šta je. Najvjerovatnije znao sam da će biti da je mečka, da je ženskog roda, jer sa ženama i međedima je mečkama. Ja sad čas međedima, još nisam s međedima imao problema. A ja sam rekla, stvarno onako govorim, da ili više mri ili živi kako treba, ne mogu te svake godine žaliti po jedno, ožaljavati, živa te ožalih. Hercegovci su svog zemljaka opjevali u epskoj pjesmi. Beograđani su ga proglasili za srpskog viteza Svibora, a njemu je jedino što želi da ponovo krene u planinu, te kaže da je svoj na svome.